Nalazimo se u Etnobotaničkom muzeju Parka Histrija Aromatika. Muzej etnobotanike ovdje se zasniva na osnovnom konceptu na dve biljke, očinje, sa korom vrbe, koje je prapočelo aspirina, znači salicilata, kolbe, Herman je to riješio, sintezu i sad je to neprodavani lijek, osim na svijetu. Osim kore vrbe, vrba se koristi i kao uvezanje vinograda, pa potom u pletenje košarica, pa se izrađuju medle. Znači, to zovemo sve etnobotanika, kako je se čovjek prije liječio sa korom vrbe. Još su Rimljani koristili koru vrbe za protivglavobolje, tako da ostvari je vrba ta koja je to riješila, to biljka. Druga biljka nam je dalmatinski buhač, koja opet dokazuje da je prapočelo se nalazio u divni cijepni glavicanom, dalmatinski buhač, insekticidni spojevi, takozvani piretrini, koji u stvari su najsnažniji biljni insekticid na svijetu i totalno netoksičan za topokodrvića i za ljude, što je jako bitno. Znači, može se, ljudi imaju enzime koji to razgrađuju. Tako da je Lavoslav Žučka, naš Nobelovac, riješio kemiju terpena u Švicarskoj sa Stadingerom i na taj način je krenula industrijska proizvodnja zaštite insekticidne u svijetu.